Ono što je činjenica je da će do te odgovornosti sigurno doći. Ali, bit će to prekasno. I mi ćemo o tome vjerojatno razgovarati za 5, 6, 7, možda i 10 godina. To je problem. I onda će biti kasno za popravljanje brojnih stvari koje su se trebale dogoditi već sada. Ja ne mogu sa sigurnošću tvrditi da se nešto slično ne događa niti danas. To ne možemo sa sigurnošću znati, zato što gdje god je netko digao glas, protiv njega se išlo. Nas čeka još i rasprava o kaznenom zakonu i zakonu o medijima, koji bi trebali spriječiti da i vi o ovakvim ili sličnim stvarima govorite. Dakle, javnost se u Hrvatskoj pokušava ušutkati i to čine HDZ i Andrej Plenković. To čine HDZ i Andrej Plenković. Koliko znam, novinarsko društvo je pokrenulo i peticiju da se spriječi donošenje kaznenog zakona koji bi trebao biti veliki udar na slobodu medija. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve građane Republike Hrvatske da se pridruže i podrže tu peticiju. Ja sam to učinio.